Svjetla područja prikazuju promjene na plućnom tkivu. Više od 2000 ovakvih RTG snimaka pregledali su liječnici prve pulmološke post-covid ambulante u zemlji od kad je otvorena, prije nešto više od godinu dana. Većina njihovih pacijenata nije se bolnički liječila od posljedica COVID-19, već su akutnu fazu bolesti preboljeli u kućnim uvjetima s relativno blagom kliničkom slikom, ali onda su tek počele tegobe. Od najgore plućne tromboembolije do zaduha, dugotrajnog suhog kašlja, zamaranja, kroničnog umora. Zapravo smo pretpostavljali i očekivali, a i toga smo se na početku bojali, da će zapravo te promjene na plućima biti daleko dugotrajnije ili gotovo ostati zauvijek i da će uzrokovati ozbiljnije poremećaje plućne funkcije. Na sreću, pokazalo se kroz ove pune 2 godine našeg iskustva da zapravo ove najopsežnije promjene u najvećeg broja pacijenata uz adekvatnu terapiju se kroz nekoliko mjeseci povlače. No brojnim pacijentima pulmološka post-covid ambulanta nije mogla dati odgovor na sva pitanja o simptomima koje imaju, pa je u svibnju prošle godine u sklopu KBC-a Rijeka otvorena i neurološka post-covid ambulanta. Jana je na prvom pregledu. Tegobe na koje se žale počele su 2 mjeseca od preboljenog covida, još u lipnju prošle godine. Mislim, ja sam prije normalno spavala 8-9 sati. Ja sad spavam 4-5 sati, ako niti toliko, i taj umor. Znači, prisutan je konstantan umor. I to trnjanje ruke koje se smanjilo, ali i dalje prisutno. Dakle, gospođa navodi polimorfizam tegoba, koji su uglavnom prisutni kod osoba preboljelih COVID-19 infekcijom. Sestra Gordana ima raspored svih laboratorija i dijagnostičkih pretraga. U tjedan dana Jana bi trebala, bez obzira na to što ima skup različitih simptoma, obaviti sve pretrage perifernog i centralnog živčanog sustava. EEG, MG, Doppler. Neurografija će utvrditi zbog čega post-covid pacijenti osjećaju trnjenje ekstremiteta, te radi li se o smetnji u provodljivosti ili trajnom oštećenju živca. Ta oštećenja su često blaža nego li su kod oboljelih od dijabetesa. Međutim, tegobe koje se javljaju osobito prvih mjeseci su obično izrazitije. Konačni odgovor o tome što je post-covid neurološki sindrom još ne znaju. Pitanje je šta će u budućnosti biti nakon što sad već imaju takve probleme, da li će to biti prolazno ili će preći u nekakav neurodegenerativni proces. Znači, mi sad te pacijente početno obrađujemo i pratimo i vidjet ćemo šta budućnost donosi. U literaturi su opisani slučajevi gdje tegobe traju 360 dana, kaže VD predstojnica Riječke klinike za pedijatriju, koja organizira prvu u zemlji ambulantu za djecu sa simptomima post-covida, a u koju će biti uključeni stručnjaci od kardiologa do psihijatara. Ono što je zapravo bitno da svi skupa moramo imati strpljenja i da ta bolest može doći iznenada, ali da ona iznenada ne mora i neće otići, da je potrebno vrijeme i da mi potrebno je strpljenje i da ga mi svi skupa moramo pokazati, moramo imati. Da djeca lakše shvate i prihvate bolest, napravili su poseban plakat. Kornjača je možda spora, ali dođe do cilja. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Rijeka.